sad. Imamo jedan primjer otvorenosti i ovo je nekakav dizajn koji nam može pomoći da kroz te nedefinirane centre prepoznamo koliko smo senzitivni i osjetljivi na vanjske utjecaje. Znači, svi naši otvoreni centri su portali kroz koje ćemo jako, jako biti osjetljivi na energije drugih ljudi, posebno onih ljudi koji te centre imaju definiranima, jako smo osjetljivi na njih, i tranzite. I jako smo znatiželjni oko onoga što mi nismo. I naši su nedefinirani centri upravo dizajnirani da budu privučeni ljudima koji imaju te centre definirane. Jer nas, naš um uvjerava, aha, ovo nemaš, ono tamo ti treba. I uvijek će nas privlačiti ljudi koji imaju, koji nam daju definiciju, evo tako da kažem. I mi energetski upijamo frekvenciju drugih ljudi kroz te naše nedefinirane centre i stavljamo pritisak na te centre. Konkretno, šta će biti kod ove osobe? Gdje će ona najviše pritisak imati? Imaće pritisak kroz krovni centar. Jer će imati osjećaj, ja sad moram mislim. Ja sad moram znati odgovor na apsolutno svako pitanje koje mi se pojavi u dani, u milisekundi. Preplavi me energija drugih ljudi i preplavi me nešto od tranzita. Ovdje će ova osoba misliti da uvijek mora biti sigurna oko apsolutno svake svoje odluke. A ova osoba uopće nije kreirana da bude sigurna oko ičega, već je naučena da bude sigurna. To je naučeno ponašanje. Ova osoba će isto tako željeti da bude... Ova osoba će željeti da drugi ju potapšaju po ramenu svaki put kad ona napravi nešto dobro. A kad će ta ova osoba napraviti nešto dobro? Kad joj drugi kaže, e, Jelena, što ti dobro pišeš, aj mi napiši ovaj članak. A meni se to ne da, ali mi je ta osoba bitna, onako mi je, neka mi je faca i onak sviđa mi se i ma bolje mi je da ja to napišem, ako mi on to kaže da ja to dobro radim. A meni se to ne da, mrzim to radi, ja mrzim pisat. Ali on kaže, gle Jelena, ti to dobro možeš napraviti. On u mene vjeruje. Zamisli, on u mene vjeruje, a ja u sebe ne vjerujem. Idem ja to napraviti, bolje mi je da napravim. I onda dobijem po ramenu. Ali se izmrcvarim, zamrzim sebe, izgubim energiju. Ono, posvađam se sa svim živima jer sam preuzela raditi nešto zašto ja ne želim raditi. Samo zato što on vjeruje u mene. A zašto on vjeruje u mene? Zato što se njemu ne da pisat. I prebacuje lopticu na mene. Klasična priča. I sa četvrte strane kod ove osobe su otvorene emocije. Znači, šta će se događati kod ove osobe? Ova osoba će se uvijek bojati svađa. Uvijek će se bojati da tamo nekog ne uvrijedi i da nešto ne kaže, da neko joj ne bi onako bacio vatru nazad i svašta je rekao. I onda će ono šutit, trpat po tepih, nema veze, ajde kužim da me lažeš, ali nema veze, trpam po tepih, briga me sad, ne da mi se raspravljati sad. To je to izbjegavanje istine. I mi koji imamo otvoreni solarni pleksus, svi mi koji imamo otvoreni solarni pleksus, smo najveći lažovi na planeti. Da, zato što mi nikad ne kažemo istinu do kraja. Nikad. Mi ćemo uvijek nešto, ma joj, dobro, sve, kao glumimo da smo fini. Joj, ma da, ma je, a zapravo mislim drugačije. Klasična priča otvorenog solarnog pleksusa. E sad, znači, šta se događa u ovom slučaju? Um voli biti u kontroli i mi mu dopuštamo da vodi naš život. Uvijek. I znači, mi energetski kroz te naše otvorene centre, tu sjedi naš um u svakom od otvorenih centara, i mi energetski upijamo frekvenciju drugih ljudi kroz te centre. I taj pritisak što upijemo od drugih ljudi, tu nam se stvara pritisak. I taj pritisak trigerira naš um da mislimo o tome iz pozicije nedefiniranih centara. Znači, ono što upijemo nas odjednom preplavi i mi stalno smo u tome jer smo to upili sada. A ovo što je definirano u našoj karti, što je obojano, ma nema veze, to mi je uvijek dostupno, ajde, pa to je zdravo za gotovo. Ne. Znači, to što je definirano, to smo mi. To je naša esencija. Zbog toga smo tu. Ali se mi damo da nas preplavi nešto što nije naša istina. Što je naš not self.
što nas privlači u drugome i to što nas privlači u drugima, mi mislimo da to nama treba. To je priča uma. Treba ti, ti ovo nemaš, treba ti to. Klasična priča uma. I kako mi ne razumijemo što to upijamo i čemu smo izloženi, um postaje prenatrpan iskrivljenim tim interpretacijama baziranim na krivim odlukama. To se događa. Jer mi toliko toga upijemo. I sad, ova osoba u ovom primjeru ima 4 otvorena centra. Znači, ova osoba nema šta ne upija. I kad se to sve smiksa, naravno da ta osoba od te preplavljenosti i tih silnih priča, znači svaki centar priča svoju priču, ova osoba jadna ne zna di bi. I zaboravlja na ono zbog čeg je tu na planeti. A to je ovo što je obojano. I ovi svi kanali, to je snaga ove osobe, a ne otvorenost. Kroz otvorenost uči da se ne veže na priču uma. To uči. I zato um voli biti u kontroli i mi mu dopuštamo da vodi naš život. I ovo što smo pričali, kod ovog otvorenog solarnog pleksusa, ova osoba će uvijek izbjegavati da se svađa, uvijek će izbjegavati konfrontacije i uvijek će izbjegavati da kaže istinu, jer se boji da onog tamo preko neće uvrijediti. To je otvorene emocije. Da, i zapravo not self ove osobe u ovom primjeru je da zaista programirana strategija ove osobe iz djetinjstva je da sebe zaštiti od prošle boli. Jer sam ja konkretno tu ranjena jako emotivno kroz život. I mene samo upozori moj um. Moj um to nanjuši, jer je ranije je uvijek tako bilo. On to nanjuši i samo mene upozori na nešto da ne kažem istinu, da se ne svađam i da ne izrečem svoju konfrontaciju, da ne izrečem svoju istinu. I on mene upozori samo zato da bi me zaštitio, jer sam ranije bila izranjavana u tom dijelu. To radi um. I zato dolazi do otpora u životu. Dođem do otpora. Zašto dođem do otpora? Zato što je slična vibracija situacije bila ranije u mom životu i povrijedila me. Nisam se dobro osjećala. I sad me um samo želi zaštititi. Na vrijeme me upozori. Laži. Nema reći sad istinu. Laži. Znaš kako ćeš se spasiti? Ja lažem. To je to. I na primjer nedefinirani G centar, evo sada vidimo malo G centar, malo da ovo obrišem, da je ovoj osobi nedefiniran G centar, onda ova osoba će vječito tragati za ljubavi u životu, da ju netko voli, tragat će za identitetom, joj koji je moj sljedeći smjer, gdje ja trebam ići, šta trebam raditi u svom životu, gdje ja sebe vidim za 5 godina, to su moja vječita pitanja. I ono, koji je moj smjer? Aha, hoće mi ovo biti smjer? Aha, pa aj dobro, aj može, aj može. Ono, nemamo pojma di idemo. I to je naša vječita dilema i okej je da nemamo pojma. Mi nismo ni kreirani da imamo pojma. Najgore što možete napraviti osobi sa otvorenim G centrom, da ju pitate gdje ti sebe vidiš za 5 godina? Ja nikad nisam znala na to pitanje, uvijek sam lagala. Ja ne znam to, ja nemam taj dopir energije da ja znam, posebno djetetu ako to pitate, malo dijete, a vi na primjer imate definirani G i pitate neke svoje, gdje ti sebe vidiš, dijete će te slagat, izmislit će, zato što je naučila takva pitanja, to je naučeno pitanje. I znači, a na primjer otvorena slezena, otvorena intuicija, to je to, ove osobe se drže za ono što nije zdravo za njih. To je not self u ovom centru. I znači, konkretno, otvoreni G centar, kako ja nisam znala svoj smjer, ja nisam znala kome voli, kome ne voli. I vječito sam trpala se i onako htjela dokazati da budem viđena, da me se primijeti, da mi neko kaže Jelena ti vrijediš. Evo, to je otvoreni G. I ja, primjerice, sam sebi utuvila u glavu, ići ću u taj disko, primjerice, evo priča moga uma, kroz otvoreni G. E, ja ću ići u taj disko ili u taj birc ili u taj, ne znam, restoran, jer je moguće da ću tamo srest nekoga ko mi se sviđa. Ili, to je kondicioniranje. Ili, uzet ću taj tečaj kako bi bolje razumjela sebe, jer ja ne znam ko sam ja. Pa ću upisati taj tečaj da sebe bolje razumijem. Ili, otvorena slezena će reći, bolje mi je da zadržim ovaj posao, jer se bojim ako odustanem da neće postojati niti jedan drugi za mene.
Kužiš? Znači, šta ako ja napustim taj posao, pa svijet će propasti, ja neću imati sigurnosti? Ili, šta će se dogoditi ako ja sad napustim tu vezu? Ja neću naći nikad nikog u životu. Ili ako ja održem to prijateljstvo, pa to, s tom sam frendicom dobra, pa od kad smo bile male. Imale smo 5 godina, išle smo u vrtić zajedno i u školu sve, ali to prijateljstvo sad sa mojih 50 godina više ne funkcionira. Da, ali to mi je prijateljica od malena. A šta? I šta će se dogoditi ako taj odnos kataš, odrežeš? Pa to nije dobro. Ipak smo mi, znaš ono, vežeš se za nešto što je trulo. To je otvorena slezena. Vječito će se bojati i bojat će se oni promjena. Otvorena slezena se i boji promjena. Ono, ajde nemoj sada radimo prevelike promjene, ajde ovake, to je tak sad nekako dobro. Zašto dolazi do otpora kroz život? Otpor je nešto što možemo koristiti u životu kao znak, jer kada se otpor pojavi u životu, pokazuje nam da smo trigerirali not self ponašanje. To nam pokazuje otpor u životu. Konkretno, ne samo not self ponašanje, već čak i donošenje mentalne odluke. Znači, kad se dogodi otpor u životu, mi smo trigerirani da krenemo donositi odluke iz naših otvorenih centara. I kad donosimo odluke iz otvorenih centara, uvijek ćemo mi generatori imati osjećaj frustracije. Projektori će imati ogorčenost u životu jer ih niko ne može čuti ono istinski što oni žele, voditi, pokazati, usmjeriti druge. Manifestatori će osjećati uvijek ljutnju, a reflektori razočaranje u život. I kroz samo procjenu i predaju onome što jest, možemo otpustiti potrebu uma o onome što nismo, što bismo trebali ili ne bismo trebali u životu. I uključiti što bismo trebali ili ne bismo trebali uključiti u svome životu. I upravo nas human design uči kako donositi ispravne odluke na temelju tog nekog dubokog mjesta u nama samima, a ne uma koji priča kroz naše otvorene centre. I naš je zadatak u ovome životu kao ljudskim bićima da shvatimo kako funkcionira naš um. A naš um, ako se sjećate onog prvog predavanja prošli puta, naš um je putnik koji sjedi na stražnjem sjedalu. To je naš um koji promatra krajolik i divi se. Gle, sad ove su kuće roza boje, sad sam u šumi, a gle, sad sam na potoku. I on se divi i uživa u svemu. Ne etiketira ništa što vidi. Znači, ono divi se svemu i prihvaća sve što jest. I znači, da kad shvatimo kako funkcionira naš um, ali nikad nećemo biti ostavljeni od strane uma i njegovog kondicionirajućeg pritiska, nikad nećemo biti ostavljeni. On je uvijek dio naših života, jer jedino tu možemo rasti u razini svijesti. Jedino se kroz otvorene centre možemo buditi i jedino kroz otvorene centre možemo dosegnuti mudrost koju smo izabrali za sebe u ovom životu. Samo kroz otvorene centre. I naše vozilo, to smo spominjali prošli puta, onaj dizajn kristal, prirodno zna što činiti u ovome svijetu. Jer je to naše vozilo, to je forma ova u kojoj ja jesam. On me vozi. A naš putnik, ili onaj personality kristal, kristal osobnosti koji se nalazi u krovnom centru, ne zna. On pokušava voditi naš život i kroz vrijeme može naučiti da se preda. To je naš zadatak, da se predamo nekoj više sili da nas vodi. Jer iz našeg G centra je taj magnetski monopol, to je magnet koji nas vuče prema našoj putanji, a ne iz uma kad mi mislimo ovo mi treba, ono mi treba, ovako mi treba izgledati moj život. Nemaš pojma. I taj naš kristal osobnosti pokušava voditi naš život i kroz vrijeme može naučiti da se zaista preda, a naša je otvorenost puno moćnija od naših definiranih centara. Zaista je, otvorenost je moćna kada napravimo bypass uma, kada premostimo te priče uma, tada je naša otvorenost moćna. A kako ćemo to postići? Tako da se vraćamo u svoju strategiju autoritet, jer jedino u strategiji autoritetu postoji naš odgovor. Otvorenost uvijek u životu treba biti prihvaćena.
Ali ne slušat priče uma, već ono, kad priča, znamo odakle priča dolazi, jer poznamo sebe, poznamo vlastiti dizajn i više se ne ljepimo toliko na te priče. Trebale su nam kameni spoticanja, kroz život su nam trebali, puno puta smo pali i to je okej, ali rastom u razini svijesti prepoznajemo te otvorene dijelove, preplavljuje nas ta energija, ali više se ne ljepimo toliko na tu energiju. I mudrost tih nedefiniranih centara leži u tome da trebamo znati kako nedefiniranost ne znači ništa loše. Samo znači da smo postali izgubljeni nekad u toj svojoj otvorenosti i počeli se s njom identificirati, jer svako od nas se identificira sa svojim otvorenim centrima. I kada mi kroz život naučimo kako otvorenost utječe na naše živote, možemo početi doživljavati svoje nedefinirane centre kao svoje najveće darove i mjesta našeg najvećeg rasta i mudrosti. To nam daju naši otvoreni centri. I to samo znači da naša prava priroda izranja bez otpora u svijetu, jer not self je kreiran našim društvom, roditeljima, kolegama, svijetom u cjelini. Iz toga je kreiran naš not self. A ultimativno, nakon tih 7 godina, većina našeg not selfa nestaje. Mi, dakle naše vozilo, dakle forma ova u kojoj jesam, uči kako se predat životu i kako se krećemo po našoj životnoj trasi. A naš putnik, koji sjedi odozada, stoji sa strane i promatra kako se sve u životu predivno raspetljava, bez potrebe da išta kontrolira. Jer ipak neka viša sila unutar nas, to je taj naš magnetski monopol, nas vuče u našu životnu geometriju. Tamo nas vuče. I zaista kad se predamo tome, apsolutno je sve moguće. I zato naši nedefinirani centri nose ogromnu mudrost u ovome životu. I zaista nam daju priliku da rastemo u razini svijesti i još više doživljavamo tu životnu puninu.